Drage naše dame, drage naše gošće, drage naši prijatelji, osoblje svadbenog salona FIS, Bajram Šerif, Mubarek, Olsum, neka vam je u zdravlju i veselju i naredni, ako Bog da, godine dočekamo još boljem zdravlju, veselju i u većem broju. To vam želi večerašnja organizatorica, kao i uvijek, Remza Šahinoviće. I u moje ime, kao večerašnjeg voditelja Azima Čauša i u ime orkestra Nisveta Pivića iz Zenice. Večeras, evo, okupili smo se da lijepo proslavimo i ovaj Ramazanski Bajram, a ako Bog da, da dočekamo i Kurban Bajram, a 27.5. ponovo ćemo se okupiti, to će biti i što se tiče ove godine jedna od ne posljednji, nego ono, zabava, pa sve do jeseni ćemo malo napraviti kratku pauzu. Što se tiče tombole, 1KM kao i uvijek, možete kupiti neograničen broj tombola. Što se tiče naših snimatelja YouTube kanala, i tu su gospodin Ibra Zahirović, Polutan i Dobra prilika, ajde najavim svoj, također svi su oni moji prijatelji, naši prijatelji, posebno Fadil Subašić, najstariji među njima, Haber Studio, pa zapratite, i naravno i moj kanal, Oba Dobra, YouTube kanal, zapratite kao i uvijek, jednim velikim vatrenim kolom orkestra Nisveta Pivića. Idemo jedno kolce, uživajte, veselite se. U moje ime i naravno ime orkestra Nisveta Pivića i Bajram Šerif Mubarek Olsum svima vama. I naravno da se zahvalim našoj Remzi. Remzo, hvala ti na ukazanom povjerenju. Može nam veliki aplauz za našu Remzu. Da nam je živa i zdrava još 100 godina i ovako nam organizovala lijepa.